Je li zapravo jedan od krimena, ako to možemo tako reći, makroekonomskih u ovom trenutku u Hrvatskoj upravo to odugovlačenje, lutanje, traganje za smjerom pod svjetlima reflektora? Apsolutno. Mi se nalazimo u situaciji da već 3 godine očekujemo pokazivanje natruha nekog gospodarskog programa u Hrvatskoj, međutim on ne postoji. Nijedna reforma u ovom trenutku u Hrvatskoj ključna nije pokrenuta. Mi tome svjedočimo iz dana u dan. Samo ove situacije koje vidimo u poreznom sustavu, odnosno u kontekstu izmjena poreza, de facto pridonose ničem drugom doli povećanju nestabilnosti u Hrvatskoj. Ajmo onda konkretno, da je situacija obrnuta, da je HDZ u prilici sada diktirati tempo reformi, kako, odakle krenuti, kojim rokovima? Nijedna od ovih reformi se ne može gledati zasebno. To prije svega valja odmah istaknuti. Hrvatska demokratska zajednica u ovom trenutku kreira cjelovit plan gospodarskog oporavka Republike Hrvatske. Krijete ga uglavnom? Pa ne bih rekao da ga krijemo. Vi već neko vrijeme u medijima konstantno imate dijelove tog plana koji su izloženi. Hrvatska demokratska zajednica već neko vrijeme komunicira i dijelove, na primjer, projekata u infrastrukturi, odnosno određene projekte u infrastrukturi, određene projekte u energetici. Mi u 11. mjesecu očekujemo novu konferenciju koja će biti posvećena industriji i energetici. Tako da oni koji prate definitivno mogu vidjeti u kojem smjeru... I da ponovimo još jednom, outsourcing kao reforma, visoko ili nisko na listi prioriteta? Outsourcing kao oblik organizacije, odnosno rješavanja problema, uvijek dolazi u obzir. Međutim, u ovom specifičnom slučaju mi govorimo o gospođama između 45 i 55 godina. Znači, dobar dio tih ljudi koji bi se eventualno, znači, u ovom trenutku ostale bez posla, odnosno ostale bi na tržištu rada, postavlja se pitanje njihove prekvalifikacije, postavlja se pitanje njihove daljnje aktivacije. Mi u ovom trenutku imamo 290.000 nezaposlenih. Krajem godine, odnosno početkom sljedeće godine, ukoliko se trendovi nastave, s obzirom na činjenicu da sezona polako završava, imat ćemo 350.000 nezaposlenih. Gdje je s tim ljudima? Jasno. Znači, oni ponovno ostaju na grbači države. Iz tog razloga valja ovom problemu malo šire pristupiti.